Djed i repa. Jednoga dana djed je odlučio posijati repu u svom vrtu, no nije niti slutio da će repa izrasti jako velika. Bila je ogromna, preogromna. Kada joj je djed htio iščupati uz svu snagu koju je imao, nije uspio iščupati repu. Vukao je, potezao, ali šupati je nije mogao. Vidio je djed da neće sam uspjeti, pa je u pomoć pozvao baku, baka je uhvatila djeda. A djed repu pa su počeli vući. Vukli su, potezali, ali i dalje nisu mogli iščupati repu. Kada su baka i djed vidjeli da neće moći iščupati repu, baka je odlučila potražiti pomoć unuke. Pozvala je unuku u vrt. A kada je došla, uhvatila je čvrsto baku, baka djeda a djed repu. Svi troje su svom snagom pokušavali izvući repu. Vukli su, potezali, a repa je i dalje ostala u zemlji nisu je mogli iščupati. Nisu mogli vjerovati da je repa toliko velika da je njih troje zajedno nisu mogli iščupati. Unuka se dosjetila da bi u pomoć mogli pozvati psa Žuču. Žučo je uhvatio unuku, unuka se čvrsto primila za baku, baka za djeda, a djed za repu, te su snažno počeli potezati repu. Povlačili su, potezali, ali i dalje nisu mogli iščupati. Žučo se dosjetio mace pa je pozvao da im pomogne. Kada je maca došla, uhvatila se čvrsto za žuču, žučo za unuku, unuka za baku, baka za djeda, a djed za repu. Svim su snagama pokušali iščupati veliku repu. Povlačili su, potezali, ali i dalje nisu mogli iščupati. Repa i dalje nepomično stajala u zemlji. Nakon toga, maca je u pomoć pozvala malinog mišića. Miš je došao, uhvatio se za macu maca je uhvatila žuču žuču je uhvatio unuku unuka je čvrsto primila baku a baka djeda i svi su snažno počeli povlačiti repu povlačili su potezali i na koncu iščupali repu repa je konačno bila vani i to zahvaljujući zajedničkom radu da nisu bili složni nikada ne bi uspjeli iščupati repu Čića mića gotova je priča